Ljudi bok, kažu da je prvi mjesec u godini depresivan, da se ljudi osjećaju loše. Kao krivac za takvo stanje navodi se puno mraka, malo stupnjeva Celzijusovih, teški oblaci, lagani, prazni novčanici. Pa tu je grižnja savjesti zbog hrpe novaca potrošenih za besmislene poklone, masne kobasice, kuhana vina i rakije. A tko bi odolio adventima, zvučnicima i TV ekranima iz kojih neumorno, milozvučnim glasovima pozivaju: kupi, kupi, praznička prilika, samo za tebe, sad i nikad više. A u muzičkoj podlozi zvončići, zvončići, tihe noći i slične prazničke uspješnice. Pa onda slijede rafalne čestitke: sretno ti ovo, sretno ti ono, blagoslovljen ti, znaš već tko. Hvala i tebi na isti način i tvojima. I na kraju dođemo do živjeli i vatromet. I nakon toga, evo ga siječnja, a s njim depresija. Depresija kod nekih je toliko jaka da se odluče za životne promjene. Mjere poput prestanka pušenja, prestanka ispijanja alkohola, jedenja velikih količina slatkih i masnih jela jako su popularne. Te odluke od velike su važnosti za zdravlje, ali i za anemične novčanike. No, donijeti odluku i provesti odluku nije isto. U većini slučajeva odluka se prolongira za neko drugo vrijeme. Oni odlučni, čvrstog karaktera krenu s planiranim restrikcijama i bez problema izdrže više od nekoliko sati. Dijeta i zdrav život od nekoliko sati prosvijetli im te shvate da od toga nema koristi. Jebeš dijetu i zdrav život. Kakva korist od toga? Tješe se da ima tip koji puši, pije, sve jede 2 puta tjedno i jebe, a ima 103 godine. Živi u Sibiru. Vidjeli su oni to na televiziji. No istina je malo drugačija. Taj tip ima narukvicu gdje piše dementan je. Ima 68 godina i adresu gdje ga pošteni nalaznik može ostaviti kada se izgubi. Srećom, veći dio siječnja je iza nas. Depresija nije prošla, ali smo se naučili živjeti s njom. U zemlji i svijetu događaju se stvari koje nisu dobre. Događaju se sranja i uglavnom se o tome piše i razgovara. Pa hajde da promijenimo temu. Iz sranja na vjetrove. Pod vjetrovima mislim na one koji nisu orkanski, južni i sjeverni. Mislim na one iz probavnog sustava. Flatulencija, bi medicinari rekli. To je sasvim prirodan proces koji nastaje kao posljedica probave hrane i djelovanja crijevnih bakterija, izuzetno korisno djeluje na naš organizam. A opet, toliko je podcijenjen da se o njemu glasno ne govori. Kada ga pustimo, okolina se zgraža i negoduje. S druge strane, kad u organizam ubacujemo recimo alkohol koji je štetan zdravlju, svi su oduševljeni i s osmijehom nazdravljaju. Ima još primjera.
Uživateljima duhana izgrađene su posebne prostorije s klimatizacijom, gdje oni puše te truju sebe i sve oko sebe. Uz to, na radnom mjestu svakom pušaču tolerira se i do sat vremena da ne radi, već da se truje. Gdje smo tu mi prdonje? Gdje su vjetrovi? Donose zdravlje, a nemaju nikakva prava. Nema mjesta gdje bi se na miru pustio vjetar. Uživalo njegovom mirisu, zvuku. Zakonom bi trebalo dozvoliti svakom radniku jedan plaćeni dan izostanka mjesečno s posla zbog jake vjetrova. Zatim, muško i žensko prdenje treba izjednačiti. Kad muški pusti Zvonimira, koji se daleko čuje, heroj je. Kada bi žena pustila i kratkog Tihomira, osudili je bi kao zločinku. U bontonu treba jasno naglasiti da je ta zdravstvena potrebna dobro došla u svakoj prilici, na javnom mjestu, za stolom, u krevetu, na ulici, u javnim bazenima. Puštanje vjetra u vodi je vizualno i zvučno atraktivno. Moglo bi se organizirati manifestacija tipa umjetničko prdenje u vodi. Kada se pusti, prdac bi trebalo pozdraviti. Kako je nazdravlje već zauzet, možda sa dobrodošao. Kako nisu svi vjetrovi isti, neslužbeno postoje imena za određene vrste. Ta imena bi trebalo zakonom zaštititi. Pa tako imamo pustiti goluba, opći naziv za prdac u finom društvu. Jesi se usral? Opći naziv za prdac u manje finom društvu. Pustiti Zvonimira, glasni prdac bez mirisa. Pustiti Tihomira, tihi prdac s mirisom bojnog otrova. I prdac iznenađenja. Do zadnjeg se ne zna da li je u plinovitom ili tekućem stanju. Ima intenzivni miris od kojeg suze oči. Ovaj prdac iznenađenja trebao bi ime za lakše raspoznavanje, što znači da ga trebamo nazvati prema nekom tko nas iznenađuje. Pada mi jedno ime na pamet. On je političar i uvijek iznenadi. Postao je predsjednik kao najgori premijer. Na izbore ide kao ljevičar, a kad je izabran, skrene jako desno. Dok su svi njegovi građani protiv agresora, on je za agresora. Iznenađujuće malo radi. Recimo da njega Amerikanci otmu. Danima, možda i mjesecima javnost ne bi primijetila da ga nema. Dakle, prdac iznenađenja ima ime, Zoran. Ali to nije kraj. Potrebno je prdenje uvrstiti kao disciplinu na muzičkim festivalima, recimo Doru, Eurosong. Zašto ne bi skupina talentiranih prdača otprdila neku romantičnu pjesmu na tim festivalima, osvojili nagradu? Mogućnosti ima još mnogo, no za početak neka to bude dovoljno. Lijepo se imajte i do novog prdenja.